No, krenimo! Dobrodošli u Putokast, najbolji podcast o putovanjima. Ja sam Ribafiš, a danas je s nama Pamela Konjevod. Uh, reci nam otkud ti, šta radiš i kako to da si baš ti postala taj zaštitni znak autostopera u Hrvatskoj. Oooo, da se Tomislav Perko ne bi najutio sada. Tomislav Perko je svoj otprstio, ooga, sad ti. Si... Moji su još lijepi nalakirani. Um, evo, došla sam u doma, Ovaj, kako sam završila ovim vodama, pa evo, za mene je tomislav Perko bio početak priča, ako ne računamo stopiranja na more u mome kraju da bi se uštedila tih 10 kuna za kartu i kupila se sandvič. Ovaj, to je bilo neko duže putovanje koje sam ja odlučila nekako se pridružiti zato što je bilo jeftino. Za iste pare sam htjela ići u London prijatelju u posjetu na tri dana, vidjela Perkovo oglas, rekao gle idem se priključito o nekoj priči i zapravo zarolalo se isto koji za većinu ljudi i iz te grupe koja je putovala uh, u Istanbul. Mi smo bili 15 stranaca koji se nisu poznali do noći prije puta. I jesi razmišljala zaštititi prst možda, pošto si ipak već <laughs> to, toliko Ako me neko da bi me platio, možete levi, možete desni. Ako može, ova kak se zove, Jennifer Lopez zaštititi jedan drugi dio, možeš biti ti tako. prstić. Uh, Koje je bilo najduže putovanje? Gdje si najdalje otišla? E, najdalje, e, pa kilometražno bih rekla, Nepal na jednu stranu, New York je bio na drugu stranu. Vremenski je bilo putovanje prije sad pet godina, što me zvuči previše, ovako kad kažem možda bi možda bilo prije godinu dana, je bilo nekakvih dva mjeseca. To je zapravo trebalo biti putovanje od dva tjedna, ali eto, na kraju je završilo dva mjeseca i umjesto u Albaniji, iz Albanije vraćala sam se iz Iraka, Turske, Cipra, nazad doma. Uh, koliko sad ima taj nekakav utjecaj to što se smatraš uh, stopericom? Uh, recimo, uh, neki drugi kad putuju, to znači ono mjesec dana priprema, tri mjeseca prije toga vađanja svega, ti mi djeluješ nekako kao netko koji je potpuno spontan. Jel se pripremaš ili koliko tog ima? Pola, pola, 20%, 30%? Evo, to je vrlo interesantno pitanje. <laughs> Za početak moram reći da su mene putovanja vrlo osobno, spiritualno, duboko, you name it, uh, radnja ili kako ih već uopće nazvat. Tako da, na primjer, ja sam u životu kontrol freak. Uh, imam veliku anksioznost vezanu za stvari koje ne mogu kontrolirati. I zaista to ide u svim sferama mojeg života. Uh, od posla, od svakodnevnih nekakvih stvari, uh, pa evo je današnje situacija koja mi se desila na putu ovdje, koja me je Znači, zaista imam veliku anksioznost kad ne mogu kontrolirati stvari. Vrlo sam perfekcionista, nekako treba imati svoje mjesto, vrijeme i tako dalje. Putovanja su vrijeme kad ja gubim tu kontrolu. I to je nekako osjećaj, ono, ne znam se sjećaš onog ono pjesme, Freedom, i to je nekako što ja osjećam, pogotovo ako krenem stopirat, bi najrađe, onako, Freedom, izvikala, jer mi je to taj onaj košar slobode, prvenstveno možda osjećaj same sebe, da sebi dopustim, da pustim kontrolu, Uh, da te život situacija, da se prepustiš, da će sve biti ok i što god da se desi, da je dobra priča na kraju. Uh, tako da ovaj, meni je jako primjer, interesantno što me ljudi doživljavaju da ona je ona luda, nema straha i ja sam puna panike. Paničarim <laughs> <laughs> non stop ljudi dragi. Uh, ja ovaj već kažem ono, da svaki put kad dignem taj, taj palac, ono, I shit my pants, you know, poop emoji, to sam ja. Uh, samo što ja uvijek nekako trudim da me stvari u životu, da me strah ne spriječava da um, iskušavam stvari u životu. Uh, učena sam cijeli život nekako iz vlastite kuće, da sam stalno u panici, da sam u strahu. Um, pazi promaja, pazi hladan uh, beton. Tako sve, da. je, mokre kose kod danas dobit ćeš upalu mozga i tako dalje. Tako da to su nekakve unutarnje borbe koje ja nekako liječim kroz putovanja. Što sam starija je zapravo sve teže i teže čovjek bi mislio da će biti lakše i lakše. Zato što vjerujem kad smo, što smo stariji da vjerojatno smo svjesni svijeta oko sebe. Nekad je svoje stopiranje od prije par godina si mislim, bože, sveti ne bi danas, to nema Boga, dragog. Mislim, bi. Ali ne, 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 znam da li si ti nekad bio u situaciji kad se nekako sjetiš sebe od prije i onda si misliš, kako sam to bio ja, kao, ja sam to napravio, ja sam tu bio, ja sam to iskusio, meni je nekad to kao da je to neka druga osoba. Točno, to je, pogotovo sa stopiranjem, jednom kad ti se posreći, kad ti bude lijepo, kad se upoznaš s nekim ljudima, završiš na cugi, ono, prođeš više nego što si mislio, misliš da će svaki put tako biti, no. ali ono, zemlja je okrugla i ne znaš gdje će završiti. Jedanput sam na Sjevernom Cipru, u dva dana sam pet puta stopirao, prošao sam sve što sam htio i u jednom trenutku dignem palac i ne gledam koji je više u autu jer mi je krenulo, I'm on a killing spree, I, idem, to, to. samo idem. I uđem među nekih osam kurda u nekom Isuzu u malom i sad jedan iza mene s nekim čekićem, onako prljav, lupka, drugi sa klještima, zvecka ovako, a ja fin, onako kosica, lepa, lepršava, jaknica neka, uh, kamera i hello, larnaka, speak english, no, speak russian, no, italian, no. <laughs> i onda ta, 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 to putovanje gdje ti preispituješ sebe, a ne možeš lijevo desno van gore dole. Ali to je bit svega. To je, to je ta, ta nekakav adrenalin i to samo ljudi koji su ono prostopirali deset više tisuća kilometara, u stvari kuže. No, ono što sam rekla malo prije, ne ideš uvijek sama. Dakle, stopiraš u, u društvu. Kako to izgleda? <laughs> Pa, izgleda vrlo zanimljivo. <laughs> s kim ideš. Uh, putovala sam i sa ženama, i sa muškima, i sa više od jedne osobe, i troje, i četvro, i petero. Ustopali smo u Istanbulu, jednom u dva sata ujutro nas petero sa psom, zato što nam smo bili ljeni da se vratimo nazad. I tako dalje. Bilo je tu svega. Uh, najbitnije je u bilo kojem putovanju, uh, u stopiranju pogotovo, zato što je izrazito fizički i emotivno, ja bih rekla, uh, exhausting. Um, je ja da idete ljudima koji su nekakvog istog state of mind kao vaš. Ne mora to biti nužna osoba koja je nekoć stopirala. Ja sam ponosno uzela nekoliko djevičanstava vezano za stopiranje, ali je bitno da ti ljudi žele uh, biti na tom mjestu i raditi to što radite. Um, ja osobno ne volim stopirati sama, iako vas i to gradi na nekakvoj razini, zato što mi je bisiklo dosadno. Um, kad putete s nekim možete biti ona muva bez glave uh, sad ako sam ja umorna i ne da mi se nekako mi je sad već dugo čekamo i nekako loše vajbam ta druga osoba će biti ok, ajde sad ti sjedi malo tu, pojedi nešto, zapali si cigaretu, budem ja sad preuzeo. Ali kad stojite oba dvoje, onda se zabavljate, plešete nekako, pičete priče, vajbate, joj si ti skužio kako ovaj malo kripi, da, da, i meni je bio kripi tako nešto. Tako da, nekako meni je zabavnije. Bila sam u situacijama, najdraže su mi kad, na primjer, dođem na stopi već tamo neko jest. Joj, da. Onda on ima prednost u stvari jer on prije došao. Pa... Dogodilo mi se to, baš sad nedavno sam išla, kud sam išla uopće. Letila sam iz Sofije u Beogradu sam eto tak mala sam zapela i nema prijevoza uopće. Znači, bila sam primorana da stopiram jer nisam imala kako drugačije doći. Došla sam na, na, stop i već su dva dečka stopirala unutar Srbije nešto kratko i na kraju su mi oni actually stopirali tipa iz Gruzije koji je išao pravo za Istanbul. Tako da me frajer doveo malte pravo na aerodrom. To je bilo onak cijeli dan vožno, to je bilo super. I baš mi baš sam se sjećalo lošer kao ono, vi stojite tu već sat vremena. Lijes. Ali rekao ono, bar na jednom da žene imaju malo nak prednosti. Daj mi molim te reci nekakve ono tri osnovne tajne stopiranja i kako bi sad da ideš iz Zagreba za recimo Sarajevo, kako bi postupila da najprije to odradiš? E, šuda da biraš Sarajevo, Sarajevo, Budimpešta, Ljubljana su jedan od najtežih stopirići smjerova iz Zagreba zato što naplatne nisu baš zgodne i jako je teško zapravo izaći iz grada i puno vožnji trebate premijeniti, ali uglavnom uvijek je bitno da Provjerite nekako put kojim idete. E, meni su najdraža mjesta naplatne kućice. Ovaj, probajte doći do njih jer tu kad stanete ja ne primam vožnju. Između čekam direkt jer će se pojaviti. Ali ono što je uvijek najbitnije je dobra energija. Ako se ne osjećate dobro, ali ono zaista dobro unutar sebe, nemojte jer ja vjerujem u privlačenje loših vibra, loših energija, loših ljudi. Uh, nemojte biti očajni. Znači, uvijek imajte backup plan. Ja kad sam se god negdje žurila, morala biti tad i tad, uvijek mi je sve nešto loše krenulo. Kad ste opušteni i kad doslovce dajete cesti da vas preuzme, onda će sve biti ok. Znači, imajte dobru vibru, otvoreno srce, uh, budite spremni... Uh, zabavljati vozače većinom će to biti vaš posao zato morate biti odmrni, dobro raspoloženi, rukama, nogama se sporazumijevate i vjerujte, nekad taj jezik i nije takva barijera kao što mislimo. I treća stvar je, ne radite ništa, Šta vas ne bi moglo, šta vas neće dovesti u neku negodnu situaciju, sve sam prošla, stopiranje po noći, sama, nekomuniciranje dobro, da vi stopirate, u nekim državama to nije normalno, negdje se podrazumijeva da ćete platiti kao žensko sama, opet nemoje to raditi po noći, radi po danu, sve sam to prošla, još uvijek je sve okej, okay ali to su nekakve stvari isto kao da idete negdje na posao. Znači, gledaj šta bi napravio da ti dan prođe ok. Znači, nemoj sebe dovoditi u situaciju koja bi mogla poći krivo. Mislim, to se uvijek može desiti. Šta ako pođe krivo? Recimo, ako je stvarno neki napasan ili nasilnik, ono što nas uvijek upozoravaju kad idemo stopirat, imaš divljaka, imaš luđaka, šta ako neko izvadi neki sprej nož ili samo stane u šumi? Imaš tu nekakav trik, mm -hmm. savjet? bio mi je zanimljiv jedan vozač kojeg sam stopirala ispred kojeg sam kamiona zapravo skočila. Iskočila sam ispred njegovog kamiona smo bili toliko očeni da nam neko stane i onda je on rekao kao mislim kao totalno si luda, stao sam zato što si tako skočila ovako i rekao je na primjer zanimljivu stvar kao kako vi žene kao obično izbjegavate kamionđi, ali kaže kao kako ću te ja prije sto šumu nego onaj u osobnom autu. Mene se prati kud idem, ja moram biti nekom istovaru varu utovaru, jel? Um, različitih situacija ima. E, kažem, ja osobno nisam prošla neke zaista grozne situacije. E, I možda ovi se kako na njih gledate. Jednom sam se probudila sa vozačem koji je bio onako omotan oko mene, prijatelj, znači putovala sam s muškaricom koji je zaspao. Ja sam zaspala e, i probudila sam se ovaj omotan oko mene, auto u nekoj pustari, to kamion, ispred toga tri turčina stoje i gledaju. Mislim, svašta se dešava ljudima, mislim, i u vlakovima puštaju nekakve dimove tamo da zamante ljude pa ih pokradu, mislim, svašta se dešava. Ne smete ići tako, to je pod broj jedan. Znači, ne smete ići sa mišlju, nešto će mi se dogoditi, jer onda će vam se, vjerojatno, da znači će vam se dogoditi broj jedan, broj dva, to nije razlog da nekud ne idete. Um, probajte probajte biti što osvišteniji sebe i drugih i slušati svoju intuiciju. Uh, ja dok sam išla nešto kratko na krav magu, to je ova izraelska vještina gdje ja kažem mogu da te ubijem s jednim korakom, s jednim potezom. je super što je moj instruktor je bio kao nije poanta da nekog ubiješ. Poanta je da ti si smiran na taj trenutak. Jer svi smo pametni. koji izbornik, svi su izbornici na kad se igra tekme, je li tako. Ali pitanje je kad se to nešto ne da de bože desi, kako ćeš reagirati? Da te panika ne prevlada, da dišeš, da je mozak fokusiran. Ok, šta u ovom ovaj trenutku moram napraviti? da se izvučem iz ove situacije. Nekad će to biti da izletiš iz auta, nekad će biti da dosad se ko pri ono, talk to him, znači priča s njim, da bilo je situacija gdje su žene to ekšli radile. Probudila su se vozačem golim ispred sebe. I ti si negdje u sred, ne znam, ono, španjolske i šta sad? tvoje trčanje s kamiona te neće spaziti, nažalost. Gdje je do se bila situacija, ok, priča s njim kao ono, ej, imaš kćer i godina, ti nisi taj čovjek. Nisi... Kažeš mu da je mali, to. to, će pomoći. Pitanje ali. toga može sad ću da ti pokažem što mali može. Tako da, znam da to se jako zvuči dark, ali nažalost to je realnost ženskih putovanja, ženskih solo putovanja, ne samo stopiranja, i buseva, i vlakova, razno raznih rezorta, sva se dešava vani i mislim da je to jako bitno naglasiti. Ne, da vas prestroši, ali da, vam, da vas osvijesti da opet činite korake u kojoj god to situaciji jest, da, da, se ne dovedete uopće situacije s kojih se morate spaziti. Skinny cheek traveling. Otkud to ime? Kako si si to dala? Nisam si ja dala što je najbolje. Ovaj, pa skinny zato što me svi cijeli život zovu tako anoreksičnom, Ima svojih prednosti, stanem svugdje. Ne, znam, to, ne to je super kod stopiranja. Jednom sam stopirala frajera koji je bio kao paragliding instruktor i dosad se sam sjedla na jednom guzu. Ovaj je cijela od njega oprema bila iza. Tako da stanem. Koji kažu, nema mjesta. Ima. Um, zapravo je krenula sa mojim uh, kuharskom pričom kad sam se uh, učila kuhat. Bilo je skinny chick trying to cook jer svi kažu ne vjeruju kuharu koji nema sto kila. Ovaj, I onda je... Hvala. hvala. Reprezent. <laughs> I zapravo je tako krila priča kao pa ono već kao ha ha skinny chick vamo tamo. Zašto ne bi samo bilo skinny chick traveling? I to je bilo to. Doduše, duše traveling sam nekako makla s godinama, čisto zato što sam previše strastena oko različitih tema, da mislim da više nije sve povezano sa putovanjima. Pa sam to makla, ovaj, tako da je još uvijek ostalo skinny chick, net chicken. Izvrsno. Reci mi što radiš u životu, što si trenutno sad, pošto izgledaš ko neko ko će promijeniti za pet godina, opet nešto novo. <laughs> <laughs> Moja blizanačka duša bi vjerojatno bila vrlo sretna s tim. <laughs> uh, trenutno radim u jednom hostelu u Svenki Mintu u Zagrebu, Ovo, tamo sam već skoro jedno dvije godine. Uh, u turizmu sam dugi niz godina na ovakav ili onakav način, tako da ovaj, uvijek imam osjećaj i kad ne putujem da putujem. Prije je to bio možda couchsurfing, uh, danas je to dosta moj posao je tako da nekako sam uvijek sam u tim vibrama putničkim. Kako gledaš na turizam danas? Joj, koliko vremena imamo? <laughs> <laughs> Barem 10 minuta. Bar 10 minuta. Uf, a, lokalno nedobro, globalno nedobro. <laughs> Šalim se, nećemo biti sad tako negativni. A, pa što se tiče lokalno, voljela bi da malo više a, educiramo ovaj, radnik u turizmu, da su to putnici, koji putuju ta, ka, kako bi bolje nekako imali uslugu našim gostima. Uh, isto ide i za konobare i kuhare po restoranima. Kad sam radila sa izbjeglicama prije par godina, radila sam sa jednom grupom šveđana koji su bili vrhunski kuhari u vrhunskim restoranima, čak i konzultanti. I jedan od njih je rekao super stvar. Kaže, ja kad preuzimam objekt, zapravo uh, u prvih mjesec dana uh, sav moj stav mora doći na večeru. Jedan top Michelin star restoran, zašto da znaju šta znači ta usluga, šta gost plaća, šta da očekuju. Mislim da to nama jako fali ovaj, u Hrvatskoj. Imamo jednu dušu, zato nas ljudi jako vole što se tiče cijelog Balkana, ali mislim da malo moramo, moramo malo poraditi na, na nekakvoj uslužnosti, definitivno. Po meni je to taj kućni turizam, odnosno kad neko tebi dođe doma, sve mu daješ, ali kad dođe taj nekakav uh, restoran, bilo gdje, tu, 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 tu nastaju problemi jer taj nekakav balkanski me mentalitet ne da da ti nekog uslužuješ jer tko je on da ja sad tu kao to zato služem. što si me platio, no, znači da možeš biti baja. Može, jer se i tako ponašaš vjerojatno kad si negdje drugi. Mislim, ne u fazonu, ali... E, tako da imamo mi tu još puno za, za učit. E, Turizam je kod nas, e, imamo nekad samo u povojima. Ljudi stalno govore, joj 5 milijuna deset milijuna, koliko se ljudi vraća? E, Ako je Hrvatska konstantno nekakva instant zemlja, znači prostor ne opstaje od ljudi koji jednom dolaze. Znači shvatite da na jednoj globalnoj razini, da se mi svake godine borimo, pred 190 nešto teritorija da nam ljudi dođu. Živite do onih koji se vraćaju. Ljudi koji su se vraćali za vrijeme rata, sjećam u Dubrovniku, uh, smo su ljudi čak nekad ono prije nego što se stvarno grozno zaratilo, su bili kamperi, francuze, njemaca koji su dolazili. Takve gosti ne smiju podcjenjivati takvi gosti nam trebaju. Naš, u principu, ja volim backpacker, ali taj backpacker je sad tu, on se neće vratiti. On se sljedeće godni ide u Aziju, preko toga ići u Latinsku Ameriku. On se u Hrvatsku ne vraća. Znači, vi se morate boriti još jednog novog gosta. Tako da te statistike s kojima nas šamaraju non-stop su malo, trebalo bih bi znat pročitati. Što se tiče putovanja, meni je uvijek drago da ljudi putuju. Uvijek mi je drago da putuju, s godinama se to mijenja. Ja se osobno sama borim s tim da nađem balans između onog što bih trebala, što ti nekako društvo nalaže da bi trebala i ono što zapravo mene čini sretnom. Imala sam situaciju u Portugalu u hostelu gdje me doslovce ženskog u hostelu treći dan i rekla Pamela smiri se, ono kao run with the beat of your heart. Jer ja zapravo tom tipa sebo nisam vidjela ništa što sam trebala po nekim top 10, po svim blogerima, svim forum grupama, ali sam hodala 20 km dnevno, disala sam taj grad, prolazila ga, nalazila ga, iskusila onako kako sam ga ja htjela. I, i zapravo sam se cijelim putem to borila, konstantno, jer imaš tih 10 dana za koji živiš taj vraži adulting, jel? tog godišnjeg i sad htio bi vidjeti novu destinaciju, htio bi da se naspavaš, da se opustiš, ali ima toliko toga za vidjeti u tih deset dana da ja nekad konta me se ja odmaram ili umaram, jer to je dizanje u sedam ujutro da ti sve stigo, kao moraš se i popit, moraš i kao biti turist, ovo ono, tako da mi je još uvijek e, iskreno nalazi nekako ovaj balans. Ne znam da li sam ga pronašla, ali ga pokušavam pronaći. Koliko si zem zemalja obišla do sad? Iskreno prestala sam brojati, ali ne, ne znam, da li, ne znam da li sam stigla do 25, iskreno. Uh, što te do sad najviše napunilo, ispunilo i ulet vjetar u jedra da i dalje ideš putovat? Ima neki ono d, d, d putovanje uh, do sad? Ha, pa ja uvijek ponavljam nekako ista putovanja. Uh, bila sam dva puta u sjevernom Iraku, uh, Nepal je jedno prije deset godina sam tamo bila i to uvijek kažem da je to ključ koji je otvorio vrata moga uma. I to je bila destinacija koju sam ja zaista, od kada sam pamtim svoje misli, mi je bila velika, velika želja. Jako volim Tursku, imam ne zbog nekog razloga, imam jako posebno mjesto u mom srcu. Bila sam tamo jedno tri puta, prošla skoro cijelu zemlju. Bila sam u Egiptu dva puta, Middle mi je <laughs> nešto sam bila u prošlom životu, sto posto. Ali ono, na primjer, što mi je gdje sam um, osjetila najveću razliku možda zadnjih nekoliko godina je zapravo put u Sjevernu Koreju. Sad će to biti skoro godinu dana, evo isto imamo možete da bi prije par mjeseci. Um, znači išla sam za Kinu pa za Sjevernu Koreju i shvatila sam da nisam dugo bila u situaciji gdje sam se osjećala prestrašeno. Ne Sjeverne Koreje, mene više strašila Kina. Ja nisam imala VPN, znači nema Google maps nema Instagrama, nema ništa toga u gradu koji je ogroman. Peking, ja ne volim velike gradove. Uh, mislim, ja sam sve s Google Mapsom koristila Portugal, znači ja sam totalni kreten za te stvari. Uh, bila sam sa Couchsurferima dok bi pronašla njihove uopće, mislim, te zgrade. Ja, ja ne znam dan danas kako sam ušla te ljude uopće pronaći. Um, rukama, nogama, znači aplikacije, kineski, svašta nešto se tu... je u principu što mi je tu pomoglo. Um, pomoglo mi je to da sam to napravila prije sezone svoga posla, gdje nam je, koji se zaista iscrpne i... Srpne, i, i Zaista jako teške. Um, što sam se vratila u to kako je biti turist. Teo putnik turist, ne vjerujem u te podjele, svi smo mi isti po definiciji, svi smo mi turisti. Um, kako je to biti na stranom, stranom polju gdje ne pričaš jezik, gdje ti je nešto nepoznato, gdje si totalno izgubljen. Ja se dugo tako nisam osjećala ne kažem da sam svugdje se osjećam kao etome, ali ovoliko da te mjere da ti stvarno u jednom trenutku ne znaš di udaraš i sta, ne znaš bile stao i plako sam, <laughs> što je bilo. Ovaj, ali mi je to onako me dosta me rastreslo i ona kao to si želim napraviti. Želim se ponovno stavljati situacije koje su prije bile možda uz stopiranje koje je s vremenom postalo normalno. Um, jako je teško to što ste stariji naći nešto što nikad niste ili nešto što dugo niste da se čovjek sjeti tih početaka i s druge strane, ne znam kako je s tom, ali ja sam dosta svojih prijatelja ulovio da mi imamo neke petoljetke. Svakih pet godina te više ne zanima ono što te zanimalo prije pet godina. Nađeš novi sport, nađeš novi band, nađeš no, neki ono, neko skupljanje. I ovo što si rekla baš pred 20 godina, sam ja digao taj prst i išao po Europi. Mjesec dana sad, čemu ono, ako, ako mogu sjest u vlak, ako mogu ono, no. nazvat ljude preko, preko bilo kojih ovih nekakvih interneta. Ali evo to, za, zato je ta ono sva divnoća tih putovanja, jer svaki put te iznenadi nešto i nikad, nikad nije isto. A, mislim, dolgo se jedna osobna nekakva, bi se to rekla evolucija, jel? Mislim, sad smo već neki ljudi godinama, radiš naporno, više ti možda nije super fora spavati na autobusnom kolodvoru, na kartonu što sam prošla <laughs> i opet bi da moram, ali ako baš ne moram, možda ne bi, birat ću za to možda neko drugo iskustvo. Izvrsno. Reci mi, a, couch surfing si spomenula? A, koliko dugo si u tome? Od 2009. Znači 11 godina. Izvrsno. I ovo je to to. <laughs> kako, kako je to izgledalo nekad? Ja sam, ja sam primao neke ljude, to je bilo od duše 2004 čak i 2006. Jedan njemac mi je ostavio svu hranu koju je nosio za sljedećeg mjesec dana. pa je bio tulum kod mene doma. On je već bio u tirani za to vrijeme. Kako je to izgledalo nekad? Kako izgleda sad? Primaš ljude kod sebe? Trenutno ne, jer čisto zbog living situacije nisam, nisam u stanju, ali mi je otvorno tipa da se s nekim nađem ili tako nešto. Evo, prije, ne znam, nekoliko dana se javi tip kao I'm an excellent guy, I need, I want. Kao, šta? Znači, nije ni na Tinder levelu. <laughs> Tako da, to je u, u, u Izraelu prije godinu dana, eto, čak sam i mislila da će se naći neko normalan, čak sam imala smješta, znači trebalo mi čisto da s nekim se družim. E, to je ono što možda valjda prije bila kuba, to je sad ovaj, vjerojatno couchsurfing post u nekim zemljama. Ova, žena ako vam treba da se dignete samopouzdanje, samo, samo odete negdje na surfing poruke koje dobivate mislim to je nešto, ne znaš što bi se smijelo plako od muke, čak sam jednome jedan je čak izgledao relativno normalno je bila komunikacija, nudio mi let helikopterom okolo Tel Aviva, ja rekao ka hmm. ono neko mora bi neka šeme nisi sad baš tako divan i čak i on ima neke ok review znači nije da bi ono bez slike bez objašnjenja što ih, što ih često ima i onda je naravno nakon par poruke bilo kao pa dogovorit ćemo se za neku ispod tu naturi. Ona kao uh, Jako ah. se zajednica promijenila. To je neka unutarnja njihova priča, to je već problem nekoliko godina. Ja sam čak i često kad su me znali pitati ne znam, nekim intervjuima ili nešto sam ih voljela znati o o kako će se couchsurfing predstaviti. Ja ne volim, to isto problem što su blogeri napravili kao free accommodation, besplatan smještaj. To nije besplatan smještaj. Jer onda se ljudi e, prema tome zaista tako odnose. On tebi šalje kao da si ti nekakav prazan hotel negdje i kao e, ja dolazim, e ja bi. Mi je rekao super, šta sad? Mislim, ja te puštam u svoje osobno prostoru. Moj dom je za mene palača. I ja tamo trebam da se osjećam sigurno, smireno, mislim, razumiješ, i ti nakon cijelog dana i života tražiš da dođeš u svoju neku oazu mira, a ne da dođeš u nekakav kaos sa ljudima koji energetski tu jednostavno ne odgovaraju. Tako da nekoć sam imala divno iskustva. Nedavno se desilo da mi se jedan surfer, to jest ja sam bila kod njega u Turskoj nakon deset godina, sad se seli u Njemačku Sve. i došli me vidjeti na posao i onak i kao uzmemo istu sliku i kao Gilena, stari, ko bi rekao? U neka mala Antalija sred Turske i glena sad nakon deset godina ovdje. Tako da sam upoznala divne ljude, Um, dok sam još bila mlađa, meni je to strašno pomoglo da se osjećam dijelom društva. Jer neke misli, neke ideje, neke prispitivanja nisam imala s kim podijeliti. Osjećala sam se vrlo neprihvaćena, neshvaćena. I to su bili ljudi koji su mi onak, što bi rekla Fida Kalo, kao nisi ti jedini čudak ili kako je već rekla na ovom svijetu. Znači moraju biti ljudi koji isto razmišljaju kod ti. I to je zapravo prekrasno što shvatiš. Bez obzira od kud dolazimo, s kojim begradom, obrazovanjem, rase, religije, name it. Ako, ako nađete svoje pleme, nazovimo ga, nije bitno otkud dolazi. Izvrsno, znači da nađeš svoju sekticu i da ma držiš sekt, se nje. Sekt, I'm happy. <laughs> Spomenula si volunturizam. Hm. Šta to znači? Mislim, mu je lajčko. Nije mi bilo Šta ja mislim? Um, to je na neki način volontiranje spojeno s turizmom. Mislim, turizam je kretanje putovanja, znači, tako da nema tu neke velike filozofije zapravo o čemu se radi. E, problematika je zapravo nastala, e, sama riječ je nastala zato što su ljudi počeli koristiti to volontiranje u svrhu nekog turizma i promocije. E, sad, u nekakvoj putničkoj e, zajednici se jako dugo već vodi nekakva rasprava, da li je ok, da li to nije ok. Ja sam blizanac, kod mene je sve jedno ovo, jedno ono, stvarno nisam nja određena. Uh, kako bih rekla, ne bih htjela nikog uvrijediti, jer mislim da je bitno da ljudi rade ono što njih usrećuje, a ako druge ne povrijeđuje. Um, ali nekako imam malo taj problem sa naslikavanjima. Zvali smo ih jednog vrima, of Tinder. Svaki frar je bio sa malim crncem iz Tanzanije, znaš, na, na profilu i kao, vidi me kako sam ja dobar. Skupljači lekova, uh, da. Uh, mislim, Kažem, stvarno ne bih htjela da se neko uvrijedi. E, mislim, i osobno poznajem ljude koji su to radili i mislim, super da to rade. Ali imam nekad malo problem s tim kad gledam kad se je u Hrvatsko sirotište, možda pomoći nešto. Ima, nažalost, naših ljudi koji kopaju po smeću, koji su bez struje, koji su u kućicama, koji se raspadaju. E, mislim, i moja baba je u selu do nedavno imala poljski WC, ako se razumijemo, i isto smo kopali vodu iz bunara. Tako da nije da je u Hrvatskoj nešto kao svi smo tako high level, pa kao ne treba nikom pomoć. E, Znam da to ljudi koriste kao nekakvu izgovor da putuju, ali da usputi čine nešto dobro. Ali nekad se pitam kud to sve proizlazi, zapravo koji je impact koji imaš dugoročno na tako nešto. Možda mi kao Hrvati iz XY razloga nismo toliko problematični možda još zapadni od nas, ja to zovem taj sindrom bijelog čovjeka, jel? Što bi se sad, ne znam, da li da se osjećaš krivim, Kompleks bijelog čovjeka, da, da da, kao idem ja sad spasiti svijet, ne trebaš ti spasiti svijet, trebaš da možda pomogneš jednoj osobi, možda tetu u dućanu, kažeš dobar dan, hvala lijepa, doviđenja, da imamo malo razumijevanje jedni za drugi, da si pomažemo međusobno. Ima puno ljudi koji to rade na stvarno način dobar, pod navodnicima, jer možda ono što ja smatram dobrim, um, Ma čak ono, na primjer, i fotkanje, ono, zašto, mislim, sama sam kriva, zašto fotkamo, ne znam, ono, tete te, te, te po Indiji, ono, i te klince, na primjer, ono, koja poanta priča, ono, šta As da ljep. pokažemo kako su, ono, bosi i nešta, kalazi dalje, i dalje lijepi i nasmijan. Nekad se pitam, koja je poanta, ono, možda da nekad mi trčimo da vidimo kao, ono, ljude koji lošije žive navedimo od nas, da bi se šta, bolje osjećali, ne želiš osvijestiti, dobra, šta si napravio nakon te fotografije, actually? E, zato su mi, na primjer, super, neko ko to radi, u možda nekako okay način. E, Damir Vujinović je jedan od njih, Saša Pjanić, na primjer, Goran Jović, to su, na primjer, ljudi koji rade odlične fotografije i koji šeruju možda neku malo dubru priču. A ne samo ljudi koji su sad tamo došli u neko neposko selo, mislim, da se razumijem, sama sam krivac toga, ali sam se počela pitati zašto to radim uopće. Sjećam se kad sam išla u šutke prije pet godina, nakon pet godina prije, znači bila sam u šutkama koje je navodno najveća cigansko, uh, ciganska zajednica u svijetu, znači blizu skopja. Prvi put kad sam bila je sve ono što bi čovjek mislio, ono, from book of records, ako je tko zna taj, taj imate na YouTube odličan dokumentarec. Sad će to biti opapa, ciganska muzika, tamo je sve blato, ovamo tamo i dođeš nakon pet godina i kao sve sređeno, brate. I sad ti stojiš kao, gle ti ovo, kao šta on bi sad i dalje trebali živjeti u blatu i ne znam, bit nešto što ti misliš da za tebe to bude wow neki trenutak, da ti to sad fotkaš i kao da pokazuješ ljudima poslije gle kako su oni jadni ne znam, jako se lomim između tih nekakvih načina zašto radimo to nešto što radimo. Ako si u stanju nekoga dugoročno pomoći, što kaže na poslovice, rađe ga nauči da lovi tu ribu pa da za cijeli život ima nešto. kupi joj kozu i komad zemlji, nauči je kako da radi permakulturu. Nauči, ne znam, žene kako da se bolje plasiraju možda, kako da im daš edukaciju, kako da te narokvice možda brže izrade da ih više prodaju. Šta dugoročno tvoje čini? Jer mislim, ti neke programi su jako skupi. Pitaš se zašto ja plaćam par tisuća eura da bi išla, ne znam, volontirati u neku zajednicu sred Afrike ili, ne znam, Kambođe. Mislim, uh, znate šta se stvara, jer lova? Uh, stvaraju se fake stvari i to je stvarno postoje biti problem. U kambodži imate uh, uh, fake sirotišta gdje samo to rade da bi bijeli čovjek došao i tamo nešto trta trdao tr, pare. Svašta rade. I, i, i znaš neke dobrote i dobre namjere svijet kređe, krene malo u krivu. Samo ono, ako se odlučite na takve stvari, dobro poručite što i kažem, kako kažem na stvar, djeluj lokalno, misli globalno ili kako već ide. Prije nego što pomažeš nekome, ne znam, u Vjetnamu, ono, možeš možda pomoći nekom i u Hrvatskoj. Sjajno, svaka čast. Znaš sam se u toj situaciji, jedan put bio sam a, na Zanzibaru i sad ponio sam tih čokolada, bombona, stakalaca, svega i dolazim u neko selo, isto sam pol otoka i Hello kids. Sa njih 5-6 me vidi, ono, ja bijel, ja ruksak, ja sad, sve. I vrum, svi na mene i sad ja vadim ruksak kao I got something for you. I, i vadim te stvari, ali ne, oni hoće ruksak, onak čupaju mi taj ruksak i čupaju mi kabel, jedini koji sam imao. A, I ništa, ja to sve podijelim, moj me izgrebu, onako hoće to, neće, ja potrčim dalje. Sad dođem do neke bakice na rubu sela i kao, haha, Cool, lijepu stvar sam napravio, jel da? I baba mene s kamenčugom. gubi se, majmune, ono, sad pitam lika kao, zašto, šta je bilo? Joj, vi glupi bijelci, ono, dok niste donijeli te čokolade i bombone, nismo imali karijes. Sad, svi, ono, svi jadnici, ono, bolih zubi, jer, ono, jer, u stvari misliš da radiš dobro, a u stvari tako, si napravi, ono, kretensku stvar. Tako. Baš, ono, treba edukacija, obrazovanja i puno, puno čito. Mislim da je bitno da shvatite, ja uvijek kažem da za mene su generalno putovanje znanje. Uh, prije nego što nekog se to kaže na hrvatskom, prije nego nešto suđuješ ili, ili izrađuješ neko svoje razmišljanje i mišljenje stav o nečem u nekoj državi, nekom narodu, nekim običajima, mentalitetima, razumi zašto je to tako? Uh, ako želiš pomoć, možda nađi nekog, neku lokalnu zajednicu, neku, neki lokalni NGO koji već nešto radi, koji se bori sa određenim zakonima, sa politikom, sa sistemima, sa ekonomijom. Mislim, stvari su tako vrlo površne i nekad zaista iz, naj, iz dobrih namjera napravite loše. Samo zato što je možda meni bilo super kad mi neku u mom selu donio čokoladu, ne znači da je to nešto dobro u nekom drugom. Čisto da smo malo svjesni i da, da ne, ne pušimo tu neku našu ideju što znači vi dobri samaritanac negdje drugdje. Rađe se dobro, raspitajte kako možete pomoći, ako želite pomoći, e, dugoročno infiltrirati se nekako u to društvo ako vas je možda ta država pogodila ili nešto tako vam je jako draga nego, nego, tako neko vrlo kratkoročna rješenja. Jer mislim da ne znam, kad su kod nas poplave bile svi smo se digli na noge je pitao ljude za šest mjeseci šta je s tim njihovim kućama i da li actually imaju sve što treba. Pitali su ih sljedećeg godina kad je ponovo poplavilo, da. Ja mislim, to vam je neki state of mind koji samo trebate aplicirati na sve oko sebe. Da, jer se nije popravilo. neće nositi čvarka u Iran, recimo, nego ćeš se raspitati. Tako je. Htio bih reći, kad tebe čovjek ukuca u, u Google i sve te nekakve internete, ispadne tvoje putovanje ljubavno uh, preko pola Europe i pola Azije. Kako je to zaljubiti se u putnika, turista, sve? Grozno je to. Da? Jako je to teško. <laughs> Nije, šalim se. E, jednom sam čak i napisala članak vezan na tu, tu temu ovaj svima to dijelo jako romantično. Ima milijun priča gdje je to bilo kao mi smo se upoznali u hostelu u banku koji onda six months later mi smo ustrali kao oh, živimo se happily ever after pet godina poslije. Ok, ljudi, to nije standard, broj jedan. E, Romansa se dešava zato što isto kao couchsurfing nekako upoznate se s ljudima koji su vaše pleme. Jednostavno sjećate blisko, se blisko, okužimo se, ima jako zgodnih balkanaca, ali problem je što su ovdje vrlo ovo dok sam ja vrlo ovo i brate, ne ide taj lonac na moj poklopac. Um, ali to vam je isto jako teško da se naučite reći s Bogom, jer nekad te situacije su jako lijepo dok su uh, u nekakvom normalnom sferi ste rekli da je to vrlo kratko, par mjeseci, uh, ali ja uvijek kažem da je to zapravo dugo intenzivno, zato što u Zagrebu bi možda s nekim glumila da sam tako lijepa, savršena na kavici dva puta tjedno, a tamo s tim čovjekom ono, prodim, smrdim, nervozna sam, gladna sam, svakakva sam i sva što prolazite skupa i vrlo jedno e, ogoljeno sirovo iskustvo. I ako vas neko kao takav zavoli ili se zaljubi u vas, nazovite kako hoćete, mi je to je jedna stvarno jedna iskrna i duboka emocija. Bez obzira da ona trajala tjedan dana ili pet godina. Moja nije, nažalost, trajala toliko dugo. Mislim, danas na sreću. E, <laughs> danas na sreću, ali mi je drago da sam to proživjela. E, mislim, ima super frajera. Ne biste vjerovali, Vani. Tako da, ovaj... Uh, to se dešava, trebate naučiti uh, biti otvoreni, vrlo intenzivni i otpustiti kada za to vrijeme. To je ono što je ljudima obično najteže. Zato i ostajete u vezama i brakovima koji možda za vas nisu, bez obzira što ste u istom gradu, zato što živite na nekim, ne znam, idejama šta biste trebali biti, tuđim očekivanjima, starim uspomenama. Uh, odnosi, odnosi su isto evoluciju koji sve drugo. Lepo. Koje tri stvari prvo pogledaš na nekoj nove destinaciji? Meni je recimo divno upoznati nekog lokalca, s njim popit pivu i zamoliti da me pošalje da pojest nešto lokalno. To i onda eventualno odim groblje i neku crku pogledat kao sakralni nekakav spomenik, ali ovo, znači, meni su ljudi najbitniji. Šta ti radiš kad dođeš, da kratko recimo, da, da ne znaš da ćeš dugo ostati u Nairobiju? Šta bi napravila? Gdje spavat. <laughs> Štreber. <laughs> to je iskreno, to je kako da dođem to točke do točke, ako tamo letim, kako da dođem do te točke, beđe spavat. <laughs> um, I to je basically to. Uh, I to uopće ne zvuči tako, ja kao ti tako free to je zapravo banani niko god ide sa mnom. Ko ide sa mnom, onda je on taj koji to sve rješa umjesto mene. Uh, i znate šta, zato što nije da ja čak ni ne uživam ili to ne radim prije, ali jednostavno postanem ona overwhelmed, toliko informacija, ne znam, ovaj ti kaže ne moraš ići u ovaj muzej, ne, ne, moraš u ovaj restoran, ne, ne, ali ovaj ti je super. I onda si ti imaš na kraju 50 tih stvari više nego što si mislio i meni je to malo too much. I na kraju shvatiš opet da većina tih ljudi actually razmišlja drugačije nego ja i da njima uopće nije interesantno ono što je meni interesantno. apropo ne znam, tog uh, primjera u Portugalu. Super imati nekakve ideje, ali meni je žalosno reći da i čak kad sam ja ljude pitala, na kraju ništa njih nisam skoristila išla sam za nekakvom svojom pričom i gubila se tako, tako da. Tako da bitno da znate bar prvu noć gdje ćete spavati. To će vam puno stresa ovaj, izvesti. I kako da dođete do, točke A do točke B. Sve drugo, opet si došao ili hostel, hotel, streo peru na cest, piješ pivu. E, di da idem tu dobro pojez. Znači ne treba ti tri mjeseca istraživanja za to iskreno. Mislim, ja. Ali priznaš znači da, da si vreća, da ti se ne da, ako već ideš s nekim, da si ona koja je tamo sa strane i čeka da drugi organiziraju sve. A znaš zašto? Sad će zvučati tako znovski. Ali zato što jako često zapravo sam onda ja tako promatram dok se drugi bave nekim drugim stvarima. I to je ono što je meni bitno kod putovanja. Uh, hrpu puta sam bila s ljudima koji t -t -t, i sad on gleda kako smo da mi izađemo od tu gdje smo se izgubili da dođemo tamo gdje nam treba. Ja, a vidi kak je super grafit, a vidi ovaj super kafić, kako si to primijetila? Jer gledam. Naravno, jedna gledaš na kartu dok se ovi muče ljudi. <laughs> e to je napravno kad se sola razmišljam da ti moraš biti taj kreten koji ovako hoda, ali s druge strane želim da gledam oko sebe. Da, ja da. promatram do putujem. Mene, ja promatram ljude, promatram zgrade, program kako se nešto dešava okolo. Volim strašno promatrat. A, a time samo da voda, ej, idemo vamo, idemo tamo. Tako da, ovaj, volim promatrat, volim se gubit. Volim biti taj proces sama sa sobom ovaj, dok, dok negdje putujem. Živjeti taj grad. Meni su tržnice, recimo, fetiš otići i vidjeti kako ono zgleda bilo gdje i onda vidiš kakvi su ljudi stvari, jesu jednostavni, jesu komplicirani, da. što je uređenija, što je finija tržnica, to su ljudi onak sterilni stvari, što je onak to, to, je veća sloboda i sveća. Da, tržnice, meni su ove napuštene zgrade su mi super fora wow. ili groblja isto, na primjer, neopće ne znam zašto mi to fascinantno, ali ta groblja je tako mi nešto... Smirujuće je pridonose, nemam pojma. <laughs> Za malo je male jer, jer je, sve drukčije, baš zato da, jer je ono, da. ono koliko naroda, toliko tih da. divnih priča. Za kraj, nekoliko blic pitanja. Spremna? da <laughs> Ja jesam. Ok, avion ili auto? Auto. Auto. Grad ili priroda? Priroda. Fotoaparat ili mobitel? Mobitel. Hotel ili apartman? Nijedno. <laughs> Meso ili povrće? Uff. Tim redom. <laughs> <laughs> uh, povrće. Amerika ili Azija? Azija dovrši rečenicu. Na svako svoje putovanje obavezno ponesem putovnicu. Ja, Režite ovo! Najljepše žene uh, sleš muškarce sam vidjela u no. Ne. Latino si generalno, tak da ne bi baš rekla zemlju, ali latino si mi generalno jako odgovaraju. Baš ju. Dobro. Najneobičnije što sam probala jesti je? Pa nisam zapravo nešto posebno neobično. Ne znam sada se uopće nego sjetiti nečeg posebno neobičnog. Ček, putuješ i sve ono... Pa nisam, ali, debor, nisam bila, nisam putovala, mislim ne znam, škorpioni u Kini, ali mislim nije mi to baš bilo nešto. Kaj je to neobično. Pa da. Oko čipsu. Tako da je baš bilo dobro. Moji su više onako kao ona kokica zadnja što ostane, ono zrno pa onaj... Je... Ne, moji su bili baš onako baš onaj dobar, ali dobar čips, znaš, slani ti si onda puno platila, ja nisam. <laughs> Dobila sam, actually. A, e, e, odmah, odmah slađe. Najviše se bojim... Oh, ja otiću jako dark, brate. Da? Nasilne smrti. Ok, sljedeće pitanje. <laughs> Zemlja koja bi voljela posjetiti je... Afganistan. Afganistan. Ja dugi niz godina i probala sam i nije mi uspjelo dva puta i sad jedna cura će probati ove godine i sad pratim šta će ona napraviti kako. Šta treba za uč u Afganistanu? Ma nije toliko problem što kako uč. Jako je skupo, ja sam htjela na solo i jako sam uključna tamo šta se dešava, neke interne zajednice, ovaj... E, kao što kažem, uopće nisam tako hrabra. Afganistan mi je velika želja, ali sigurnost je tamo ipak malo... Ipak je realno da onako, naš, nije to baš sjeverni Irak. Pa ako se malo ono, uh, uh, kako bi to rekao, ako se malo zaštitiš, mm. ako imaš crne oči i niko ti niš neće. Pa nije stvar da će mi tamo neko, nego doslovce se kretanje, putanje kretanja. Htjela sam ići na jedan maraton koji se odvio gdje, znači, ono, moram sletiti u i moram iz Kabula proći nekim cestama. Bila sam u kontaktu s jednom ženom, evo, opet sam u crnoj pragu, <laughs> a, koja je dosad ove godine poginula, ovaj, koja mi je pomagala prije par godina. Tako da, tamo su neke realne stvari. Pa malo nisam, nisam mi baš muda toliko velika. Možda za par godina, ali ne bih htjela ići solo, htjela ići s nekim malo da, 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 se sjećam bolje. Neko ono, lijepa priča za kraj, gdje ti najljepše bilo? Čega se, s najvećom srećom sjećaš? Pa zapravo, trudim se da gdje god da sam bila da mi to bude. Moraš naći nešto pozitivno, inače ne ide tako. Puno pozitiva. Pamela, odnosno uh, skinny cheek, ne, čiki skin, skinny cheek. Čikim, Skini čiku. Možeš mi samo nekakvu a, poruku za kraj reći, odnosno našim, našim gledateljima, što bi rekla za kraj, zašto treba putovat, zašto treba voljeti ovaj planet, pa jedini kojim imam na kojim živite, ljudi dragi, tako da upoznajte ga, putujte, volite sebe prvenstveno, volite druge, budite otvorni prema ljudima i samo pozitiva i sve će drugo biti okej. Okay. Izvrsno, za kraj samo uh, zatvori oči i stavi prst negdje i tamo moraš otići, sad. Tuk. Ok, Pamela sljedeći put ide u Grčku. Da, nah, bez veze, Been there done that couple of times. <laughs> ja. Ljudi, hvala puno, hvala puno. Pamela, hvala mm. svima i vidimo se u sljedećem putokastu. Pratite nas.